Kripto vijest dana za sam kraj dana. Međutim, prije nje vratimo se 48 sati unatrag, zato jer idemo prvo pričati o Larry Finku i Black Rocku. Tako je krenula priča prije dva dana, izašla vijest, uh, on je proučio Bitcoin, on je izučio Bitcoin i on sada ima super mišljenje o Bitcoinu. BlackRock kupuje, imamo Bitcoin spot ETF-o, imamo Black koji je vladar naših života i tako dalje. I sad su oni sve pet, oni vole Bitcoin. Odjedno vole Bitcoin. Wow. I onda na tu vijest Idemo dalje. Donald Trump, JP Morgan. Znate li ko je JP Morgan? Ja mislim da znate. Jamie Dimon, jedan od najvećih protivnika Bitcoina svih ovih godina. Čini se da se i on okrenuo svoje mišljenje, da ga je okrenulo nešto u glavi i da je Donald Trump izjavio da nema problema što se tiče Jamie Dimona i JP Morgana. On njega razmatra da ga uzme u svoj kabinet, da mu da neke od važnih uloga ako on dobije izbore. A što se tiče Bitcoina, ne brinite, kaže, on je promijenio svoja stajališta o Bitcoinu. Ljudi, da li ste vi uopće svjesni kakva nas budućnost čeka kad je Bitcoin u pitanju? Napišite mi dolje u komentar. Zanima me šta vi mislite o cijeloj ovoj priči.